najavljeno uvođenje sajamskih dana u sve više gradova, neki smatraju da je to svoj vrstan put. Kao prirodnu obrambenu reakciju zdravog razuma u sukobu sa tupavom birokracijom. Mislim što ovdje ima i tupave politike. Nažalost, godinama to slušamo i sad su uveli te mjere. Jer to kao imaju Austrija i Njemačka. Dobro znam Austriju, imaju sve manje i manje. Ne kažem nažalost ili na sreću, imaju sve manje i manje. Dakle, tamo se sve više radi. Oni radi se sve moguće dane. Nekada kad biste došli u Austriju na skijanje, na primjer, Boga mi je iza 6 sati je sve bilo zatvoreno. Što je neobično, ali je tako. Pa su sad oni to počeli mijenjati. Rade duže, rade veći broj dana. Iznenadio sam se, rade i nedjeljom u malim austrijskim mjestima. Je li to dobro ili loše, ne znam. Nisam primijetio da demonstriraju. Dakle, ključni problem je platiti u trgovini. U trgovini platiti onima koji rade. To su uglavnom žene koje rade prekovremeno, koje rade nedjeljama, blagdanima, plati im. To treba kontrolirati i svaku devijaciju i kršenje strogo kažnjavati.